Dvanaestorica braće. Bili jednom kralj i kraljica i živjeli sa 12 svoje djece, sve samih dječaka. Jednog dana reče kralj svojoj ženi: bude li 13. dijete što ćeš ga roditi djevojčica, onda treba 12 dječaka da umre, kako bi njezino bogatstvo bilo veliko i kraljevstvo pripalo samo njoj. Kralj naredi da se načini 12 lijesova i da se napune strugotinom. U svaki lijes stavi mrtvački jastuk, sve spremi u jednu prostoriju i zaključa. Ključ preda kraljici i rekne joj da nikome o tome ništa ne kazuje. Odonda je majka povazdan sjedila i tugovala, te najmlađi sin, koji je uvijek bio uz nju i kojega je po Bibliji nazvala Benjaminom, zapitao: zašto si tako žalosna, draga majko? Ne smijem ti reći, predrago dijete. Ali joj dječak ne dade mira dok nije otvorila prostoriju te mu pokazala 12 mrtvačkih sanduka napunjenih strugotinom. Predragi Benjamine, uzdahne majka, ove lijesove tvoj otac načinio za te i za tvoju braću. Ako rodim djevojčicu, bit ćete vas 12 ubijeno i u njima pokopano. Dok je ona tako govorila i plakala, sin ju je tješio. Ne plači, draga majko, već ćemo mi sebi pomoći. Otići ćemo. Idi sa svojom braćom u šumu. Jedan od vas neka uvijek bude na najvišem drvetu, koje ćete ondje lako naći, pa neka stražari i gleda ovamo na dvorski toranj. Ako rodim sinčića, naredit ću da se izvjesi bijela zastava, pa se možete vratiti. Rodim li kćerku, onda će se izvjesiti crvena, a vi bježite što dalje i neka vas Bog čuva. Svake ću noći ustajati i za vas moliti, zimi da se mognete kraj vatre grijati, ljeti da od žege ne skapavate. Primivši majčin blagoslov, odoše sinovi u šumu. Jedan je za drugim stražario i gledao na toranj. Kada je prošlo 11 dana i kad red bijaše na Benjaminu, opazi on gdje izvjesiše zastavu, no nije bila bijela, već crvena poput krvi, te im navješćivala da ih sve čeka smrt. Kad to braća čula, razljute se pa će u jedan glas: zar da zbog jedne djevojčice idemo u smrt? Kunemo se da ćemo se osvetiti, gdje god nađemo djevojčice, treba da joj poteče rumena krv. Zatim pođu dublje u šumu i usred srede, gdje bijaše najtamnija, nađu kućicu začaranu i pustu. Ovdje ćemo stanovati, rekoše braća. A ti, Benjamine, najmlađi si i najslabiji, ti ćeš ostati kod kuće gospodariti. Mi ostali idemo da što god nađemo za jelo. Otišla braća u šumu i tamo stanu ubijati zečeve, divlje srne, ptice i golubove i uopće sve što bijaše za jelo. Sve su donosili Benjaminu, a on to morao kuhati da utaže glad. U toj kućici živjeli 10 godina zajedno, a vrijeme im brzo prolazilo. Kćerkica što ju je rodila kraljica, majka njihova, međutim podrasla. Bila ona dobra srca i lijepa, baš od oka, a zlatna joj zvijezda na čelu. Kad se jednom u dvoru pralo rublje, opazi 12 muških košulja i zapita majku: za koga je onih 12 košulja? Za oca su svakako premalene. Drago dijete, odgovori mati bolno, one pripadaju 12 tvoje braće. A gdje su moja braća? Začudi se djevojčica. Nikada ništa nisam o njima čula. Bog zna gdje su, lutaju po svijetu, uzdahne mati, pa povede kćerku sa sobom, otvori joj prostoriju i pokaže 12 lijesova sa strugotinama i mrtvačkim jastucima. Ovi su lijesovi bili namijenjeni tvojoj braći, nastavi mati, no braća su krišom otišla prije no što si se ti rodila. I zaplače. Ne plači, draga majko, idem potražiti svoju braću. Djevojka uzme 12 košulja i pođe ravno u onu veliku šumu. Išla je čitav dan, a predvečer eto ti je k začaranoj kućici. Uđe
i nađe podrasla momka, a on je zapita: odakle si i kamo ćeš? On se divio njezinoj ljepoti, kraljevskim haljinama i zlatnoj zvijezdi na čelu. Kraljevska sam kći i tražim svoju braću. Ići ću dokle je nebo plavo dok ih ne nađem, reče ona i pokaza mu 12 košulja što bijahu njihove. Kad je Benjamin razabrao da je to njegova sestra, obradova se i reče: ja sam Benjamin, tvoj najmlađi brat. Ona od radosti zaplače, kao i Benjamin, i oni se stanu cjelivati i grliti od velike ljubavi. Draga sestro, upozori je mladić, ima tu jedna zapreka. Mi smo se dogovorili da svaka djevojka koju susretnemo mora umrijeti, jer smo zbog jedne djevojke morali ostaviti svoje kraljevstvo. Rado ću umrijeti, rekne ona, ako mogu osloboditi svoju braću. Ne, natoče brat, ne treba da umreš. Sjedni pod ovu kacu dok ne dođu braća. Već ću se ja s njima sporazumjeti. Ona učini tako, a kad se spusti mrak, dođuše ostala braća kući. Večera bijaše već gotova. Dok su sjedili za stolom i večerali, zapitaju: što je novo? Zar ne znate, reče Benjamin. Ne, odgovore oni. Vi ste bili u šumi, a ja kod kuće ostao, pa ipak znam više od vas. Pripovijedaj nam, kliknu braća. Hoćete li mi obećati da nećemo ubiti prvu djevojku koju sretnemo? Dobro, viknu braća, pomilovat ćemo je. Naša je sestra ovdje. Benjamin će veselo, pa digne kacu, a kraljevska kći iziđe u svojim kraljevskim haljinama, sa zlatnom zvijezdom na čelu. Bijaše lijepa, nježna i otmjena. Svi se radovahu, grlili je, cjelivali i od srca voljeli. Sestra ostade s Benjaminom kod kuće, te mu pomagala u kućanstvu, dok su ostala 11 išla u šumu loviti srne, ptice i golubove da imaju što za jelo. Ona bi kupila drva za vatru na kojoj su kuhali i bilje za varivo. Pristavljala bi lonce na vatru, te ručak vazda bio gotov dok bi njih 11 došla. I inače je kućicu držala u redu, pokrivala je posteljice lijepo i čisto i braća bijahu zadovoljna, te življahu s njom u slozi. Jedanput njih dvoje pripraviše izvrstan ručak. Svi su zajedno sjedili, pili i veselili se. Ali kraj začarane kućice bijaše vrtić u kojem je cvalo 12 ljiljana, što ih momcima zovu, pa kako je željela svojoj braći ugoditi, ubere ih i htjede svakome uz ručak pokloniti po jedan cvijet. No čim ona ubra cvijeće, u tren se 12 braće prometnuše u 12 gavranova i odletješe preko šume u nepovrat. A i kuća s vrtom nestade. Jadna djevojka osta sama u divljoj šumi i kako se okrenu, pred njom stajaše stara žena koja joj reče: što si učinila, dijete moje? Zašto nisi onih 12 ljiljana ostavila na miru? To su bila tvoja braća, a sada se zauvijek prometnuše u gavrane. Zar nema lijeka da se izbave? Djevojka će plačući. Ne, nastavi starica. Ima samo jedan lijek u svemu svijetu, a do njega je tako teško doći da ih ti na taj način nećeš osloboditi. Ti treba da budeš 7 godina nijema, ne smiješ govoriti, pa ni smijati se, jer ako progovoriš ma i jednu riječ, sve je uzalud i tvoja će braća od te jedne riječi poginuti. No ja znam pouzdano, mišljaše djevojka, da ću izbaviti svoju braću. Pronađe visoko drvo, popne se na nj, sjedne i stane presti. Niti što govori, niti se smije. Dogodilo se te neki kralj lovio u šumi, a imao je sa sobom velika hrta. Pas dotrči do drveta na kojem je sjedila djevojka, stane skakati i na drvo lajati. U to dođe kralj i opazi lijepu kraljevsku kćer, koju na čelu bijaše zlatna zvijezda, i začas bi očaran njezinom ljepotom
te joj doviknu bi li htjela biti njegova žena. Nije mu odgovorila, samo je kimnula glavom. Na to se sam kralj popne na drvo, skine je, digne na svoga konja i odvede kući, gdje proslave svadbu uz veliko slavlje i veselje. Ali mlada niti što govoreše, niti se smijaše. Kad su nekoliko godina sretno proživjeli, stane kraljeva majka, zla žena, ogovarati mladu kraljicu, te rekne kralju: Pa to je obična prosjakinja što si je sa sobom doveo. Tko zna kakvim se bezbožnim poslovima bavi? Ako je nijema i ne može govoriti, a mogla bi se barem jedanput nasmijati. Tko se ne smije, u njega je loša savjest. Kralj prvo nije htio vjerovati, ali ga stara mati tako dugo podjarivala, okrivljujući mladu za sumnjive zle čine, te se kralj napokon dade nagovoriti i osudi ženu na smrt. U dvorištu nalože veliku vatru, gdje je kraljicu trebalo spaliti. Kralj stajaše gore kod prozora suznih očiju i gledaše. On je još jednako ljubljaše. Kad je privezaše za stup, a vatra svojim crvenim jezicima liznu oko njezine haljine, toga se časa navrši 7 godina. U to se ču u zraku šum, doletjelo 12 gavrana i na zemlju se spustilo. Čim dotaknuše tlo, prometnuše se u 12 braće. Braća pogaze vatru, ugase plamen, oslobode svoju dragu sestru, te stanu milovati. Budući da je sada smjela otvoriti usta i govoriti, iskaza kralju zašto bijaše nijema i zašto se nigda nije smijela. Kralj se obradova kad ču da je nevina. Otada življahu svi zajedno u slozi do smrti. Opaku svekrvu osudiše i staviše u bure puno vrela ulja i otrovnih zmija, te ona umre ružnom smrću.